Pozdrav svima, moje ime je Ivona i voljela bih s vama podijeliti svoje iskustvo sa strasti. Znači, strasti, ja ne znam kako sumirati što su meni sve strasti donijele, stvarno ne znam. Toliko se toga u meni izdogađalo, toliko se još sad događa, toliko se toga izokrenulo, toliko se moj život promijenio. Da ja još čekam da se sve to slegne i da zapravo sudalim od tega i vidim što se sve dogodilo. I prije strasti sam ja imala svoje prakse meditacije, neke tehnike kojima sam pokušavala biti bolja verzija sebe, kojima sam htjela ući dublje u svoje, tako reći, strahove, sramove, krivnje i nekako ih osloboditi. No, sve je to nekako bilo površinski i kad bi došla do tog nekog većeg blokade u sebi, nisam znala što dalje i jednostavno bi se nekako raspršilo to sve. Sa strastima sam ušla u taj proces sa skroz povjerenjem prema Sanji Ines i donijelo mi je to da ja nisam uopće bila svjesna da sam ušla u te sve svoje blokade i da se krenula čistiti i jednostavno ušla sam u taj flow sa cijelom grupom i samo se sa mene skidaju slojevi. I jednostavno ono, nakon par mjeseci dođeš u wow, pa vidi, ja sam se skroz promijenila, ja sam druga osoba, ja živim drugu realnost. I jednostavno osjećaš se slobodnije, lakše, vođena tom energijom grupe i tom podrškom koju smo mi imali međusobno u toj, u našoj grupi koju imamo još i dalje. Ja vam to ne mogu pisati. Nekad sam se osjećala tako jadno, tako usamljeno, osjećala se kao sama na svijetu. Ali uvijek sam znala da imam svoje strastvenike. Uvijek sam znala da što god njima rekla, koju god svoju najveću slabost izgovorila, da ću dobiti samo ljubav. I to mi je ono, to mi je dalo takvu sigurnost da nastavim dalje. Dalo mi je hrabrost da uđem još dublje i dublje u sve te svoje strahove. I ja vam jednostavno ne znam kako vam uopće opisa što se sve u meni promijenilo. Jedno vam mogu, evo, ako ćete mi vjerovati, svjedočim skroz drugom svom načinu pogleda na život, nošenja sa situacijama, svjedočim skroz drugu realnost, gdje sam ja, ono, u korona, ono, niko nigdje ne putuje, neke restrikcije, ja sam na putu. Ono, i sve, ono, kreacija me samo mi donosi sve što mi je potrebno. Ja sam mislila da je to nemoguće, ali jednostavno ja sam totalno te strasti, ušla sam u strasti i ono, radiš prakse, radiš sve što ti govoru, vjeruješ u to, slušaš predavanja, nekako prođe mjesec, dva, tri, ti se ono okreneš, wow, što se sve izdogađalo, toliko se se, ono, promijenio, jednostavno, i nisi ni svjestan koliko si dobroga sebi napravio u tih samo par mjeseci. Znači, transformacija, i što je najbolje od svega, transformacija se nastavlja, tek smo pokrenuli to i idemo, vidjet ćemo dokle idemo. Hvala vam i nadam se da ćete nam se pridružiti i da ćete vi živjeti transformaciju vašeg života.